Predsjednik Srpske napredne stranke Tomislav Nikolić je u Kraljevu predao ključeve 3 od 6 kuća koje ova stranka gradi, porodicama koje su u zemljotresu ostale bez krova nad glavom. On je u naselju Jarčujak, kod porodice Milišić, koja je dobila kuću od 160 kvadrata, podsjetio da je cela stranačka infrastruktura naprednjaka od novembra bila usredsređena na pomoć Kraljevu. Ključeve su dobile i porodice Karličić u Čibukovcu i Milišić u Oplanićima. Ako zatreba, vidim da su naši članovi, iako i sami u izuzetno teškoj situaciji, spremni da pomogu. Dakle, tu smo, što smo rekli, obećali smo, na državi ostaje da uradi ono što je njen posao i zašto se finansira iz budžeta. Ovo je sve iz kuća članova ili onih koji nam veruju, Srpske napredne stranke. Jedini su oni izašli u pravom trenutku kad je bilo najviše potrebno, jedini oni, i posle toga niko više nije došao.